Bog svima i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Danas su nam na redu jedna jako fina američka peciva, famozni bagels. Bagels peciva su specifično po tome što se prije nego što ćemo ih ispeći, skuhat ćemo ih, vidjet ćete o čemu se radi, a postanete s nama naravno kroz sve ove korake koji idu, koji stvarno nisu komplicirani, jer ovo je u osnovi jedno najobičnije dizajno tijesto, kako sam ja već jako puno puta radila, a vjerujem i vi skupa sa mnom kroz ove moje recepte koje sam ovdje objavila. Znači, brašno, kvasac, sol, šećer, ulje, topla voda, sve ću to prvo obraditi u kuhinskom struju, onda ćemo nastaviti mjesiti ovdje na radnoj površini. Sve točne sastojke napisati ću vam dolje u opisu ovog videa, da ne bi bilo zabune, kako bi vam ovaj recept uspio, evo ovako kako će uspjeti i meni. Idemo sve skupa smučkati. Evo, tijesto se ovako lijepo spojilo u ovom kuhinskom stroju, ću ga sada izručiti na radnu površinu. Znači, ako ne imate kojim slučajem tako nešto pri ruci, znači može biti onaj mikser sa spiralama s kojim ćete to najprije povezati, možete sve napraviti ručno od starta, znači ovako mjesiti, samo će vam malo duže vremena trebati sve recepte isti. Znači, ovako je jednostavnije. I sada kada se tijesto povezalo, moramo ga dobro izraditi na radnoj površini kako bi postalo baš onako mekano i podatno. Znači, pripremite si svakako brašna ovako u jednu posudicu tako da si možete stalno posipavati dok mjesite, jer tijesto je onako prilično mekano i ljepivo. Bit će jednostavnije raditi ako imamo brašno pri ruci. Znači, svaki put malo ovako. I sad, da bi ova količina ovakvog tijesta postala baš onako kakva treba biti, fina, mekana i podatna, morat ćete se malo potruditi, pa evo mjesiti ovako rukama najmanje 5 minuta. Znači, to što jače mjesite, to će tijesto biti bolje. Smisao miješanja tijesta je u razvijanju glutena. Znači, opet nije sve jedno kako ćete s njim raditi. Nemojte ga onako litavo pipkati, pa njenjenja, nešto kao, to nije miješanje tijesta. To s tijestom morate biti pomalo i agresivni i što više ga u stvari razvlačiti. Znači, ovaj rad. Razvući sa dlanom ruke pa ga prebaciti. Pa opet i tako u nedogled, a onda ga malo opet pomilujte, malo odvojite nježno s njim, pa ga onda opet razvući. Pa još jedan put. Znači, upravo takav način miješanja proizvesti će onaj fini gluten i to da tijesto nakon pečenja bude fino, pahuljasto kako treba biti. Evo ga, ja mislim da je to. I onako na dodir je fino svilenkasto, a i po to. Po tome koliko sam se umorila i uznojila, stvarno je okej, čak se sad više nigdje ni ne ljepi. Taman je postalo onako svilenkasto kako i treba biti. Znači, pripremiti posudu, staviti unutra malo ulja, suncokretovog, ja najčešće koristim to, pa premazati čisto da se ne bi tijesto zalijepilo, jer ono se sad mora odmarati ovdje pokriveno, pa jedno 45 minuta. Toliko će mu trebati da se potpuno onako uzdigne, vidjet ćete nakon toga kako će biti puna ova posuda tijesta. Uzdignut će se to prije, što ga ostavite na toplije mjesto. Znači, ako radite ovo ljeti, onda će vam biti ovako vruće da ga mjesite, jedan ćete imati vrući balkon i prozor na koji ćete staviti i onda će se tijesto dići možda čak i za pola sata, ako ne i prije. Ako radite zime, onda ne znam, stavite na radijator, stavite kraj peći ako ložite peć u kući ili malo zagrijte pećnicu na nekakvih 50 stupnjeva pa će se tijesto onda dići, ali uglavnom mora odstajati. Što će reći da najmanje pola sata imate mira. Za popiti kavicu, za napraviti šta god hoćete u tih pola sata, a nakon toga idemo opet na posao. Odmorite se, zaslužili ste. Da vidimo što je tijesto napravilo nakon 45 minuta stajanja. Evo ga, to je to. Bilo se je potpuno, baš onako kako sam vam i rekla, znači puno zjela tijesta. Idemo opet s njim na radnu površinu. Znači, povrašniti da se ne bi sve skupa lijepilo. Lijepo sve izručiti van. I sada, znači prije nego što ga krenemo uopće oblikovati, još ćemo onako poprašniti, tako. Uzeti si jedan oštri nož i idemo ovo tijesto prvo, znači ovako na pola podijeliti, ćemo odvojiti.
I što nam je sad cilj? Cilj nam je dobiti podjednake komade. Znači, ovako ćemo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i isto tako od ovog. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Znači, ako volite biti precizniji nego što sam ja, slobodno se izvažite svaki komad, da vam budu baš ono po gramaži isti, ali meni je to apsolutno nebitno. Znači, dobila sam, evo vidite, od svake ove polovice po 7 komada, odnosno imat ću sve skupa 14 bagel speciva. Znači, sada od svakog ovog dijela tijesta idemo napraviti kuglice. Znači, prvo lagano premijesiti rukama, tijesto je fino i podatno ovako zaraditi, evo vidite, lijepo smo ga umjesili. I sada, kako bi kuglica bila što više formirana, znači, pokušavajte uvijek ovako s prstima, znači prema rubove stavljati prema dolje, znači ovako podvlačiti, kako bi tijesto uvijek od gore ostalo ovako glatko. Pa je malo zarovati, znači pa opet ovako sa nekoliko strana, pa malo zarovati rukom. Znači, cilj nam je dobiti finu onako jednu glatku okruglicu, a najjednostavnije je to napraviti na ovaj način. Tako, znači malo pobrašniti sada. To. Znači, i ovako napravljene formirane kuglice lijepo odlagati na pobrašnjeni pladanj kako se ne bi zalijepilo. Znači, na isti ovaj način napraviti svih ovih 14 komada. Sada ćemo ovaj jedan pladanj, jer vidite, formirane su sve loptice, znači ukupno njih 14, na svakom pladnju po 7. Kako mi se ne bi od gore napravila korica, pokrit ću za to vrijeme. Dok na ovim koje sam prve napravila, napravim onu prepoznatljivu bagels rupicu. Znači, da bi bagel specijal bilo to što jeste, specifično je po toj svojoj rupi u sredini. Znači, sada samo prilike s prstom probiti ga skroz do dolje i lijepo napraviti rupicu. Sad kad ste probili, sad se to može lijepo i ovako formirati i lagano razvlačiti tijesto, vidite, rukama, da se formira rupica. To je to. Iako vam se rupica sad čini ovako malo velika, tijesto se sad prvo ide kuhati, pa se onda ide peći. Vidjet ćete na kraju da će se rupica jedva i vidjeti, jer će se skrčiti sve onako, ali evo, da bi bagels bilo to što je, mora imati evo, upravo ovu prepoznatljivu rupicu. Znači, na isti ovaj način idemo izbušiti rupe na svim ovim pecivima. Znači, to. I to. Evo, baš nisam u sredinu, vidite kako mi je lijepo ispao. Znači, potrudite se da rupica bude u sredini i onda će vam i peciva izgledati to ljepše kad se ispeku. Znači, tako. Ovo je inače meni najjednostavniji način izrade bagelsa, zato što ništa u stvari ne ostane, nema otpada tijesta, u smislu da radila sam ovo na način da razvaljam kompletnu količinu dignutog tijesta, pa onda radim krugove sa onom modlicom od krafni, pa onda još jednu, sa jednom manjom modlicom radim rupu u sredini, ali to onda uvijek ostane onih ostataka, pa morate tijesto ponovo premijesiti pa na taj način napraviti. Ovako je evo puno jednostavnije. Rupa. Evo ga. I zadnji bagels je gotov, evo ih ovdje. Znači, sada ću ih opet pokriti sa krpom da mi se ne posuše, a ostajat će nekakvih 10 minuta i tamo toliko vremena je potrebno da se zakuha voda. Znači, najmanje 3 litre vode u većem loncu staviti da zavrije, vidit ćete zašto, to jako, jako uskoro. Znači, kada je voda već zavrila, dodati 2 žličice soli i 3 žličice sode bikarbone. Znači, radimo jednu neobičnu kombinaciju u kojoj ćemo sada skuhati ove naše formirane bagel specive. Pecive, peciva. Evo, pogledajte kako su se lijepo mjehurići na pecivu napravili.
Znači, stavila sam 3 žličice sode bikarbone. U ovisnosti od toga koliko sode bikarbone stavite u vodu, toliko će vam pecija poprimiti onu karakterističnu smečkastu boju nakon pečenja. Vidjet ćete o čemu pričam. Evo, potopila se soda, otopila se sol i sada ćemo uzimati pecivo po pecivo i spustiti u tu kipuću vodu. 2, 3, 4, će mi stati još jedno, možda, evo ga, 5 ih je stalo od jedan put. Znači, 40 sekundi na jednoj strani, nakon toga okrećemo i još 40 sekundi se kuhaju na druge strane. Peciva se inače mogu kuhati malo duže, u ovisnosti od toga koliko dugo kuhate ovo pecivo, ovisi i njihova konzistencija nakon pečenja. Znači, ako pecivo recimo kuhate minutu i pol ili čak 2 minute na jednoj strani pa isto toliko na drugoj strani, onda će vam peciva nakon pečenja biti onako pomalo žilava. Ja to ne volim, pa evo uvijek ih okrenem i kuham malo manje nego što bi se inače klasična bagel peciva kuhala. Znači, i opet isto toliko sa druge strane. Vidite sada se to peci ovako dok se kuha, nažalost onako se malo smežuje. To tako mora biti. Ono će se još i peći, pa će se ta smežurnost ipak onako malo razbiti i izgubiti još tijekom pečenja. Bagel peciva su u stvari jako, jako slična izradi bavarskih peciva. Znači, i bagel peciva i bavarska peciva mogu se napraviti sa toplom vodom, kao tijesto, kao što sam ja danas, a mogu se napraviti i sa mlijekom ili samo sa jednim dijelom mlijeka. U osnovi to je dizano tijesto. Fora je u tom kuhanju. Znači, bavarska peciva se na isti ovakav način pripremaju, samo što ona nemaju ovakav oblik, znači nemaju tu rupicu u sredini, nego za bavarska peciva formiramo najčešće perece ili nekakve kifle. Znači, za bagels je upravo karakteristična ova rupica u sredini. Prvo ću ih odložiti na ovu stranu. Ovako. Znači, pripremite si odmah lim za pečenje i sada ćemo, prije da su se zalijepila, krenuti još na ovu stranu koja ima, ajmo reći, prava. Znači, ona koja je bila glađa, sjetite se na početku, znači kada smo formirali one kuglice, da je ona jedna strana bila glađa. Znači, sa tom glađom stranom okrenuti pecivo prema gore. Svakako ostavite između peciva ovako mali razmak, jer peciva će se još peći. Sada, dok me voda još uvijek prije, znači na isti način, kratko prokuhati sva preostala peciva. Znači, s obzirom da ih imamo dosta, trebat će vam naravno i 2 lima za pečenje. Umutiti jedno cijelo jaje i premazati sada svako ovo pecivo, prokuhano pecivo, znači cijelom ovako površinom. To će mu dati baš još onako dodatno jedan lijepi sjaj i finu onako smečkastu boju nakon pečenja. Znači, pomažite ga sa svih strana, jer ako ne budete premazali ovako sa strane, onda vam nakon pečenja jednostavno taj donji dio neće biti onako sjajan, tako da znači ovako lijepo sa svih strana sa kistom. Svaki put kad premazujete peciva prije pečenja, znači ne sad samo ova američka peciva, nego bilo koja, potrudite se jaje jako dobro ulupati, znači sa vilicom onako izmučkati, jer lakše ćete ovo raditi, znači razmazivati, i ako vam ostanu onako dijelovine razmučenog bjelanjka, onda će se to onako zaustaviti na određenim mjestima na pecivima i nakon pečenja neće lijepo izgledati. Znači, sada dok je još uvijek ovako ovo jaje gore, uzeti sjemenke sezama, kima, lana, znači ono što imate pri ruci i što volite, i obilno ovako posipati od gore. Ako ne volite sjemenke ili ako vaši klinci ne vole sjemenke, ako ovo radite za djecu, onda ih jednostavno izostavite, naravno može ići i bez ovoga. Meni je sezam fantastičan, znači stvarno ga koristim, ja mislim skoro uvijek kad radim kiflice, često znam dodati i suncokretove sjemenke su mi isto super, ali evo, ovaj put ne bude samo sezam. Znači, pečnicu uključite i zagrijte na 180 stupnjeva, znači na isti ovaj način, premazati i posipati i ovaj lim peciva i peku se znači na 180 stupnjeva 25 minuta.
bagel specijala su pečena. Ljudi, ja sam tako sretna kako je ovo ispalo, pogledajte samo kako je i boja prekrasna. Rupice su čak ostale lijepo da se vide. Inače, kad sam ih prije znala raditi, često su mi se te rupice zatvorile. Sad su nekim čudom ostale. Ne mogu vam točno reći zbog čega, možda sam ih ipak ovaj put malo više onako raširila unutra. Tako da, vjerujte, s rupicama ili bez rupica, okus je isto jednako fenomenalan. Što sad napraviti s ovim pecivima? Ova peciva su vam inače tipična za raditi, na primjer, sendviče. Iako imaju ovu rupicu u sredini, ali da, taj tipični američki bagels jede se evo na ovaj način. Reže se pecivo lijepo ovako po cijeloj svojoj širini. A, još su malo topla. Vidite kako je iznutra ima lijepu tu strukturu. I sada se stavi nadjev po želji. Super paše recimo sirni namaz, malo vlasca i češnjak, ako volite češnjak svakako probajte. Pa onda nekakva šunka kakvu volite, može biti recimo pržena panceta, isto savršeno fina paše. Dobri su i u slatkoj varijanti, znači namazati sa nekakvim čoko namazom ili sa nekakvim domaćim pekmezom, ma birajte ono što vam srce želi. Nadam se da vam se recept svidio, probajte napraviti svoj bagels, pišite mi u komentarima kako vam je ispalo, da li su ovakve rupe ili manje rupe ili uopće nema rupa i naravno pratite recepeci neki sljedeći put jer opet ćemo napraviti nešto zanimljivo i fino. Bog ljudi, vidimo se tada.